Bilo da se radi o velikim, malim, bundastim ili pak psima s malom dlakom, linjenje je prisutno kod svake pasmine pasa, posebno u sezoni linjenja. Sezona linjenja najčešće se događa u proljeće i jesen. Ipak kod nekih pasa linjenje je zaista intenzivno tijekom cijele godine. Kojih? Ako ste novi posjetitelj na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i postanete novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Pogledajmo sada listu top 10 pasmina pasa koje se najviše linjaju. Na 10. mjestu liste nalazi se Labrador Retriever. Labrador Retriever pas je inteligentan pas, pun ljubavi i energije. Ovaj divan pas svaku će aktivnost pretvoriti u zabavu i uljepšati vam dan. Labrador Retriever psi su prijateljski nastrojeni prema svima, miroljubivi, druželjubivi, privrženi, energični i razigrani. Također, osim dobrih karakteristika, posjeduju i jednu manu. Koju? Izuzetno se jako linjaju i potrebno ih je svakodnevno češljati, posebno u sezoni linjanja. Na 9. mjestu nalazi se njemački ovčar. Pametni i odani, njemački ovčari poznati su svima. Osim ovih karakteristika, njemački ovčari su samouvjereni, poslušni, predani, oprezni, marljivi i hrabri. Svima poznati njemački ovčari su također psi koji se jako linjaju. Oni ostavljaju dlake posvuda i jedno što ponekad pomaže je češljenje 2-3 puta tjedno. Na 8. mjestu nalazi se Pirinejski planinski pas. Predivni, veliki i zaštitnički nastrojeni Pirinejski planinski pas poznati po svojoj veličini, snazi i jako dobrim karakteristikama psa čuvara. Pirinejski planinski psi su samouvjereni, neustrašivi, pametni, ljubazni, strpljivi, snažni i nježni. Osim odličnih čuvarskih karakteristika, oni su izuzetno prijateljski članovi obitelji. Kada im posvećujete pažnju, budite svjesni da se oni jako linjaju. Ipak postoji jedna dobra stvar, koja? Iako se jako linjaju, održavanje njihove dlake je izuzetno jednostavno i zahtjeva samo jedno češljanje tjedno. Zvuči dobro, zar ne? Na 7. mjestu nalazi se Samojed. Prekrasni veliki bijeli pas s ogromnom dlakom je naravno Samojed. Samojed psi su prijateljski nastrojeni, tvrdoglavi, društveni, razigrani, pametni, oprezni, živahni i nježni. Osim prijateljskih i prilagodljivih karakteristika, imaju i karakteristiku da se jako linjaju. Vlasnici Samojeda pronalaze gustu bijelu dlaku po kući, namještaju, vani u dvorištu, jednom riječju svagdje. Ako želite posjedovati ovog predivnog psića i imati čistu kuću, tada je svakodnevno usisavanje neophodno, posebno u sezoni linjanja. Na 6. mjestu nalazi se Belgijski ovčar. Belgijski ovčar psi su danas izuzetno popularni psi za razne namjene, ali i kao kućni ljubimci. Ovi psi su zaštitnički nastrojeni, samopouzdani, prijateljski, oprezni, marljivi i aktivni. Kao kućni ljubimci, oni su izuzetno energični i mnogi vlasnici ne mogu se nositi s tolikom količinom energije. Također, manje poznata činjenica je kako se ovi psi izuzetno jako linjaju. Linjaju se jako tijekom cijele godine, ali jednom godišnje prije ljeta linjaju se izuzetno jako i tada bi bilo dobro okupati ih i češljati svakodnevno. Na 5. mjestu nalazi se Bernski planinski pas. Bernski planinski psi su snažni radni psi koji se također ističu po svojoj prijateljskoj naravi i velikoj mogućnosti za dresuru. Ovi psi su prijateljski nastrojeni, pametni, nježni, odani i vjerni. Osim ovih karakteristika, oni posjeduju i karakteristiku snažnog linjenja i slinjenja. Dakle, vlasnici koji nisu spremni na veliku količinu dlaka ne bi ih trebali nabavljati. Na 4. mjestu nalazi se Shetlandski ovčar. Shetlandski ovčari su izuzetno poznati i odani kućni ljubimci koji su imali i danas imaju razne namjene. Vole se igrati, trenirati, čuvati stoku, a izuzetno su dobri i u psećim sportovima. Shetlandski ovčari su razigrani, osjetljivi, pametni, živahni, oprezni, snažni, nježni i odani. Riječ je o psima koji su osjetljivi i žele puno pažnje. S druge strane, imaju izuzetno dugo i prekrasno veliko krzno koje se jako linja. Ponekad se vlasnici čak i odreću svojih šetlandskih ovčara jer se ne mogu nositi s toliko otpale dlake. Dakle, svakako obratite pažnju na ovu karakteristiku prije nabave ovih prekrasnih pasa. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete top 3 pasmine pasa koje se najviše linjaju, pa krenimo! Na 3. mjestu nalazi se Akita. Predivni, oprezni i nevjerojatno vjerni Akita psi su kućni ljubimci koje vlasnici naprosto obožavaju. Ovi psi su zaštitnički nastrojeni, osjetljivi, oprezni, neovisni, mirni i odani.
Osim prethodno navedenih karakteristika, akite su poznate po snažnom linjanju. Iskusniji vlasnici ovih pasa znaju kako usisavanje postaje svakodnevna rutina ako ih držite u kući. Tako i kada nabavljate ove pse, budite spremni na dlake doslovce posvuda. Također budite spremni da počešljate svog psa nekoliko puta tjedno. Na drugom mjestu nalazi se američki eskimski pas. Američki eskimski pas je zaigrani i prije svega predivni bijeli obiteljski kućni ljubimac. Američki eskimski psi su zaštitnički nastrojeni, miroljubivi, rezervirani, pametni i oprezni. Njihova dlaka je ogromna, predivna i zahtjeva 3 češljenja tjedno i jedno kupanje u 2 mjeseca. Također niti to nije dovoljno da spriječite snažno linjanje i ostavljanje dlaka po kući. Dakle, uz ove pse također je potrebno svakodnevno usisavanje kuće. I sada slijede psi koji se najviše linjaju, spremni! I psi koji se najviše linjaju su psi pasmine Aljaški Malamut. Aljaški Malamut pas je poznati veliki kućni ljubimac. Mnogi obožavaju ove pse, ali nisu svjesni raznih karakteristika koje ih čine zahtjevnima za početnike. Koje karakteristike? Aljaški Malamuti su dostojanstveni, prijateljski, razigrani, ljubazni, predani i odani. Osim ovih karakteristika, ovi psi zahtijevaju puno prostora, fizičke aktivnosti, vole odlaziti samostalno i kao šećer na kraju, izuzetno se snažno linjaju. Njihova gusta i velika dlaka nije pogodna za toplije prostore. U sezoni linjanja ovo veliko krzno pada u malim i velikim količinama apsolutno posvuda. Ako posjedujete ove pse, znate da možete pronaći nakupine dlake po kauču, podu, namještaju i ostalim prostorima. Dakle, kada nabavljate ove pse, budite spremni na snažno linjanje i češljenje 3 puta tjedno. Dakle, ako želite psa za stan, kuću ili hipoalergenog psa, tada svakako želite izbjeći dlake po domu i vama, zar ne? Lista pasa koji se najviše linjaju služi kako biste otkrili te pasmine i izbjegli nezadovoljstvo njima. Zapamtite da psi mogu detektirati vaše emocije i ako ste vi nezadovoljni njima, i oni će biti nesretni i tužni. Znate li još neku pasminu koja se jako linja? Ako znaš za još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Također, podijelite video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama kako bi i oni vidjeli pse koji se najviše linjaju. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pas na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!